Hvaljen Isuse Marija, poštovani gledatelji, mir vama. Lijepo vas pozdravljam na početku emisije Papa s nama, u kojoj ćete moći pratiti izravan prijenos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu i papinu katehezu koju je predvidio za ovu srijedu. Jučer je Sveti Otac otkazao sve aktivnosti tijekom poslijepodneva zbog bolova u koljenu, međutim danas je već prošao u vozilu kroz hodočasničke skupine na Trgu Svetog Petra u Sunčanom Rimu i evo ga sada ponovno s nama. Učinimo znak križa na početku ovoga susreta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kaže Sveti Otac, mir vama i s Duhom Tvojim. A ja pozdravljam moga stručnog suradnika i gosta u ovoj emisiji, Don Mihovil Kurkut. Hvaljen Isuse Marija. Najvijek dobro vas našli. Krećemo odmah sa ovom katehezom, odnosno uvodom iz Svetoga pisma, iz knjige o Ruti, a onda ćemo i aktualizirati papinu poruku za danas. Non insistere con me chi ti abbandoni e torni indietro senza di te, perché dove andrai tu, andrò anch'io. Danas čitamo odlomak iz knjige o Ruti, prvo poglavlje, 8. redak i 16. do 17. Noemi tada reče svojim dvijema snahama, vratite se svaka doma majke svoje, nek vam Jahve bude milostiv, kao što vi bijaste pokojnicima i meni. A Ruta joj odgovori, nemo me tjerati da te ostavim i da odem od tebe, jer kamo ti ideš, idem i ja, i gdje se ti nastaniš, nastanit ću se i ja. Tvoj narod je narod, moj narod i tvoj Bog je moj Bog. Gdje ti umreš, umrijet ću ja, gdje tebe pokopaju, pokopat će i meni. Neka mi Jahve uzvrati svakim zlom i nevoljom, ako me što drugo osim smrti rastavi od tebe. Hvala vam lijepa. Dakle, s ovom knjigom o Ruti krećemo u današnju katehezu, poštovani gledatelji. Radi se zapravo o povijesnoj knjizi u Starom Zavjetu. Ne možemo točno datirati koje je to vrijeme, koji je trenutak i ići baš u povijesne događaje. Teško je to saznati iz ove knjige, ali poruka je jasna. Da Bog i od tuđinca može učiniti velikog čovjeka. Od malog čovjeka u povijesnom trenutku može učiniti velike ljude. To je poruka i ove knjige o Ruti, a na poseban način jedan hvalospjev ženama, ženskoj vjernosti, obiteljskim odnosima i obitelji. Knjiga o Ruti bila je i misao vodilja u ponedjeljak kada se papa susreo sa misionarima milosrđa. Puno je tih događaja u kojima Sveti Otac sudjeluje ovih dana, no nama je na početku najvažnije nastaviti ovaj niz kateheza koje je Sveti Otac posvetio starijima, pa je tako prošle srijede upozorio na to da je odbacivanje starijih zapravo veliki grijeh, govorio je o četvrtoj Božjoj zapovjedi i poručio nam, molim vas, čuvajte starije osobe, a ako izgube razum, svejedno ih pazite jer su oni prisutnost povijesti, prisutnost moje obitelji i zahvaljujući njima ja sam tu. Molim vas, ne ostavljajte ih same. A ovo, paziti na starije, nije pitanje kozmetike i plastične kirurgije, to je prije pitanje časti koje mora transformirati edukaciju mladih o životu i njegovim fazama. Dakle, Papa Franjo ovim katehezama gradi kulturu starijih osoba, poštovanja tih ljudi, njihovoga dostojanstva. Don Mihovile, kratko, koliko je za nas, mlađe generacije, nekako važno imati taj osjećaj za starije, Papa Franjo uporno na tome im inzistira. Pa ja mislim da to nije samo stvar dobrog odgoja i to nije stvar neke kulture uljuđenosti. Tu je nešto puno više i puno dublje. Zato možda u današnjim vremenima koje ima osjećaj prema ranjivim skupinama, ali s druge strane i društvo u kojem živimo trenutno je društvo koje vjeruje u vječnu mladost. I zato to je vrijednost svih vrijednosti. I onda na neki način starije osobe mogu osjećati se kao bezvrijedne u ovome društvu, odnosno teret. I često to kroz neka promišljanja ili kroz neke stavove može izaći vani. A zapravo Papa ono što pokušava ovim katehezama, možda počevši od svoga iskustva, ali sigurno počeš i od Svetoga pisma, jer na neki način svako svoje razmišljanje temelji na Svetome pismu, želi reći da ne da nije tako, nego da zapravo i ta dob ima jednu ogromnu vrijednost za nove generacije, za nove naraštaje.
I ova knjiga o Ruti i odnos snahe, svekrve, obitelji, udovica, kako će se brinuti jedna za drugu, kako će to funkcionirati, pokazuje da smo mi u obitelji u jednom lancu, recimo to tako. Nitko nije odvojeni otok i ne može izići iz svoje obitelji i reći ne tiče me se to više, nema veze sa mnom. Pa ova knjiga na poseban način je dobra provokacija zato što ulazi, pogotovo u našem narodu, a vjerujem i u drugim narodima, u jednu dinamiku koja povijesno, iskustveno, psihološki, jako napeta, znamo da često između snahe i punice i snahe često ima tu tenzije i poteškoća. U kući zna biti i ovaj naš narod ima tu dosta mudrosti vezane uz te stvari, a i mnogi primjeri koje možemo imati iz svoje okoline. Jeli. Papa tu želi ići malo dublje, znači ne želi ostati na tom fenomenu i ne želi ostati na onim uobičajenim mjestima razmišljanja gdje ćeš biti kritizirati ili braniti jednu ili drugu, nego reći idemo vidjeti malo što je dublje. Naravno, kod Židova to nije samo mjesto gdje ćemo razmišljati o nekim fenomenima, odnosno o nekim pojavama, oni idu vidjeti što je Božja volja. Znači, Židovi se zapravo pitaju što je Božja volja tu. Jedna od stvari koje je zakon Mojsijev zabranjivao da se žene sa strankinjama kako ne bi prihvatili njihove bogove. Jeli, i imamo puno dokaza u Izraelu da jednostavno su u jednom trenutku Izraelci prihvatili bogove svojih žena, jeli, Kananejki i tako dalje. Jeli. Ovdje se događa suprotna stvar, zato Rut je primjer. Znači, Rut koja je poganka, koja dolazi iz jednog drugog naroda, ne samo da se drži Boga svoga muža, nego i kad muž umre, ona ostaje vjerna Bogu i stoga ostane vjerna njegovoj majici. I to je ona poveznica duhovnog i svjetovnog, materijalnog kojeg Biblija zapravo promovira. I zato je ona tu primjer. Jeli? A s druge strane imamo situaciju udovice koja, znači tu imamo dvije udovice, zapravo imamo staru udovicu i mlade udovice koje su apsolutno nezaštićene, koje imaju samo jedna drugu i koja su usmjerena jedna na drugu. Jeli? Prema zakonu ona se mogla vratiti svom narodu. I nekako kao da Noemi smatra da je bolje da ti otiđeš kući jer bit će ti teško. Meni je već teško, meni je gotovo nemoguće, ali otiđi ti bar sebe spasi. Kao da, evo ta velikodušna staračka koja želi reći gledaj, ja sam svoje proživjela, nekako ću se snaći, ajde ti. Jeli, znači tu pokazuje zapravo duboku ljubav ispod. Jeli. I sad razlog zašto Rut ostaje je prekrasan. Zato trebamo paziti da ne bismo papine kateheze samo shvatili u sociološkom smislu. Jeli. To nije to, tu ima puno nešto dublje. Zato mislim da ovo što radi Papa je jako dobra stvar jer govori o problemima koje su zaista prisutne u našem društvu, koji se muči cijelo društvo s time, ali Papa traži nešto dublje od toga. I zato služe ove kateheze da uđemo u tu dubinu. A što se tiče Rute, Rutin sin će postati djed kralja Davida i tako će ona imati svoje mjesto u toj lozi. To je jedna od tih pet žena koje sudjeluju u genealogiji našeg gospodina Isusa Krista i jedna od tih četiri žena zapravo koja ima nekakve mrlje na svojoj prošlosti. Njezina mrlja je ta što je poganka, što dolazi iz jednog naroda koji nije židovski. Jeli. I zanimljivo da je gospodin htio dopustiti da njegov sin zapravo bude dio toga. Jeli. Druge žene će biti i prostitutke, druge žene će biti i preljubnice, druge žene će biti i još pod navodnicima u goroj situaciji. Ali na neki način to gospodin je dopustio i kako gledamo sama imena ta, znamo da mnogi od tih kraljeva i mnogi tih Isusovih prethodnika nisu bili nimalo sveti i nimalo dobri ljudi. Jeli, gospodin je želio i na taj način, na neki način, biti dio naše povijesti. U ovome tekstu i uopće u knjizi o Ruti valja vidjeti tu dimenziju poštovanja koja je strašno važna. Naime, Rut nitko nije prisilio da ona slijedi vjeru i obitelji u koju je ušla i da ostane vjerna tim obiteljskim odnosima. Ona je nakon smrti svoga supruga, ako mi to danas gledamo, bila potpuno slobodna, ali ostala je vjerna svojom slobodnom voljom. Pa to znači da ono što ona prihvatila možda u jednom trenutku iz ljubavi prema mužu, zapravo je postalo njezino. I to je ono što možda i Noemi nije očekivala ili očekivala da će ići. A mi ćemo sada čuti papinu katehezu. Draga braćo i sestre, dobar dan. Danas nastavljamo razmišljati o starijima, o djedovima, o starosti. Izgleda malo ružna riječ. Ali stariji su veliki.
lijepi. Da ćemo dopustiti da nas vodi krasna knjiga o Rutu. Zaista je jedna lijepa knjiga u Bibliji. Prispodoba o Rut prosvjetljuje ljepotu obiteljskih veza koje su nastali u odnosu sa parom, ali idu dalje od odnosa para. Odnosi ljubavi toliko su sposobni biti jaki. Nekad se vidi savršenstvo tih složenih temeljnih osjećaja koji čini gramatiku obiteljske ljubavi. Ta gramatika nosi jednu limfu životnu mudrosti koja rađa zajedno u ljubavi koji grade zajednicu. Prema pjesmi nad pjesmama, knjiga o Ruti je kao druga ploča diktika o ljubavi. Isto tako je bitno i nužno da ono slavi jednu snagu i poeziju koja nastavlja i veza naše naraštaje, rodbine, posvećenja koji vezano cijelo obiteljsko sazvježe i postane čak i sposobni u dramatskim stvarima konjunkture dramatske života u paru i daje snagu nezamislivu nade i budućnosti. Znamo da mnogi odnosi koji se događaju u obitelji, pogotovo to između punice i snahe, često su protiv ove perspektive. Mi baš zbog toga, riječ Božja postaje bitna. Motivacija vjere postoji jedan horizont svjedočanstva koji je u suprotnosti sa predrasudama u svijetu. I to je jedan obzor jako bitan za našu zajednicu. Ja vas pozivam da otkrijete knjigu o Ruti. Poglavito u razmišljanju o ljubavi i o katehezi obiteljskoj. Ova mala knjiga ima jedno veliko poučavanje o savezu između naraštaja, gdje mladost se pokazuje sposobna dati snagu zajednici života. Kada starost da sposobnost budućnosti mladosti. U tom prvom trenutku, stara Noemi, iako voli ljubav svoje snahe, jer je postala udovica sa dvoje djece, pokazuje se zapravo pesimist o mogućnosti da ona ostane u tom svom narodu. Zato je nagovara mlade žene da se vrate u svoje obitelji i da počne s početka život. Kaže, ne mogu ništa učiniti za vas. Već ovo je jedna gesta ljubavi koja starica bez muža i bez djece inzistira da snahe otiđu od nje. Ali isto tako, to je neka vrsta predaje. Nema budućnosti za udovice strane koje su bez zaštite muža. Rut zna to. Ipak opstaje. Ne prihvaća tu velikodušnu ponudu. Veza koja se dogodila između punice i snahe je blagoslovena od Boga. Noemi ne može tražiti da bude napuštena. I u prvom trenutku Noemi čini se da se predala na ovu ponudu. Možda misli da ovo čudni odnos bit će poteškoća u budućnosti. U nekim slučajevima pokušaj starijih na pesimizam. Da, zaista, Noemi je pogođena od te posvećenja Rut. I ne samo da će izaći iz pesimizma, nego će čak i početi preuzimati inicijative. Potiče Rut, koja je udovica njezinog djeteta, da nađe novog muža u Izraelu. I Boz, kandidat, pokazat će se svojom plemenitošću jer brani Rut od svojih najamnika.
Nažalost, to je rizik koji se danas pokazuje. Novo vjenčanje Rut se slavi i svjetovi su napokon pomireni. Žene u Izraelu kažu Noemi da Rut, strankinja, vrijedi više od 7 sinova i da to vjenčanje će biti blagoslov od gospodina. Noemi, koja je bila tužna, da je govorila da je njezino ime Jad Sami, u svojoj starosti upoznat će radost da ima dio novog naraštaja, u novom rođenju. Gledajte koliko čuda se događa u ovom obraćenju ove starice. Ona se obraća zadaći da postane na raspolaganju s ljubavlju za budućnost jednog naraštaja koja je ranjen od gubitka i u riziku da izgubiš svoje. I pred tim trenucima događa se često da su predrasude općeg razmišljanja zapravo čine neke udaljenosti koje se ne mogu pomiriti. A baš vjera i ljubav to omogućuju nadgraditi. Stara punica nije ljubomorna za svoje dijete i ljubi tu vezu s Rut. Žene u Izraelu uspijevaju imati povjerenje u strankinju. I ta mlada djevojka koja je sama dobiva ljubav i poštovanje. I sve to zato što mlada Rut je odlučila ostati vjerna jednoj vezi bez obzira na predrasude etnike, etničke ili vjerske. Kažemo što sam rekao na početku. Danas reći punicu, to je jedan mitski lik. Punica. Neću reći da je mislimo kao vraga, ali uvijek je neka ružna. Ali punica je majka tvoga muža. Razmislimo malo danas u taj osjećaj da punica, što dalje je, to je bolje. Ne, ona je majka, starija je. Jedna od najljepših stvari od baka vidjeti svoje nečake, unuke. Gledajte dobro odnos koji imate sa svojim punicama. I nemojte. Ok, možda ponekad su malo posebne. Ali da li su majčinstvo tvoga supruga učini ih sretnima da nastave svoju starost s radošću? Iako imaju koju manu, i vama, punicama, kažem, pazite malo na jezik, jer jezik je jedan od najgorih grijeha, pazite. Rut u ovoj knjizi prihvaća punicu i daje joj vraćaj život. I stara Noemi preuzima inicijativu da otvori se budućnosti Rut. Umjesto da se zatvara i traži samo pomoć. Ako mladi se otvore zahvalnosti za ono što su primili i stariji preuzmu odgovornost za njihovu budućnost, ništa neće moći završiti cvjetanje blagoslova Božjega među ljudima. Pazite, mladi, nek razgovaraju sa starijima. Nek razgovaraju sa starijima, neka razgovaraju sa mladima. Koju blagoslov. I to je jedan put spasanja i sreće. Ne, gospodin će dopusti, čineći ovo, rasti u harmoniji u obiteljima.
To ide od starih do mladih. Taj lijepi most koji ne trebamo čuvati i gledati. Hvala. Hvala vam, Domihovile, za prijevod papine kateheze. Hvala papi Franji što ovako konkretno ulazi u živote mnogih. Evo, u razgovoru sa vašim kolegama svećenicima, Domihovile, došli smo i do ove teme koliko naši unutarnji odnosi pate, što zbog predrasuda, što zbog strahova, a što zbog navezanosti koje po primjeru pomalo i patološke dimenzije. Odnos svekrva snaha na najbolji način pokazuje te napetosti i koliko se tu trebamo korigirati. Zašto je to tako? Evo, vi ste muškarac, imate majku. Koliko se majka može navezati na sina da ga možda ne pusti nikada od sebe? Pa to kod naš svećenika malo drugačije. Uh-huh. Znači, majka kod svećenika nema potrebu. Nema konkurenciju neke druge žene. Tako da na neki način svećenik ostane majčin do kraja. Sad, naravno, to ovisi od svake obitelji, nije to nikad tako kako piše u nekoj knjizi, ali majka to nema potrebe. Naravno, to su neke dimenzije koje su apsolutno psihološke, antropološke, koje nosimo, jer na neki način žena često drugu ženu gleda kao konkurenciju, a poglavito onu ženu koja je preuzela njezino dijete. Jeli? I to se vidi najviše možda u stilovima života, kasnije u odgoju od djece i tako dalje. To jesu uvjetovanosti psihičke, društvene, kulturne, karakterijalne, osjećajne, one su stvarne, jeli. Ali mislim da mi kršćani, vjernici, smo pozvani ne pripustiti se tomu, nego pustiti ući u one dvije dimenzije koje papa naglašava danas, a to su vjera i ljubav. Jeli, to su zapravo motori koji trebaju nas gurati, a ne interes, osjećaj, potreba, perspektiva i moje očekivanja, moje rane. I naravno, kad našim obiteljima, kršćanskim i katoličkim obiteljima, dopustimo drugim stvarima da vode naše odnose, onda se pretvaramo zapravo u ljude koji zapravo brane svoj teritorij, odnosno pokušavaju doći do svojih ciljeva. Jeli? I to onda u obiteljima znaju biti ružne priče, odnosno teške priče u kojima svako od nas će zazivati Boga, ali taj Bog nas neće slušati, taj Bog nam neće pomoći, zato što na neki način smo preskučeni i previše zatvoreni u svoju perspektivu i svoje očekivanja, a ne vidimo širu sliku. I nismo dovoljno otvoreni prema drugomu. Na neki način, evo, papa danas kaže tako jednostavno izvan teksta napisanoga, pa mislim, znate li vi da vaše punice su majke vaših muževa? Svekrve su u ovom slučaju, da. Tako da hoću reći, znate li to? Svakako da. Međutim, gdje je sada granica, gdje moramo držati svekrvu konkretno u svojoj obitelji, odnosno graditi svoju vlastitu obitelj sa svojim mužem i ostaviti svekrvu izvan toga. Recimo, praksa, ono što opet svećenici govore da su problemi naših obitelji, naših brakova, svekrva je previše prisutna, bilo fizički, bilo mentalno, bilo pozivima, bilo emotivnom ucjenom. Kako da snaha sada kaže stop, mi gradimo svoju obitelj? Pa mislim da tu ne treba zapostaviti ulogu muža, sina. Jeli, tu je jako bitan on zapravo, jer neće svekrva napraviti ono što muž neće dopustiti ili tolerirati. I nije snaha ta koja mora sama osigurati svoj prostor da bi ona mogla biti majka djece, odnosno žena svoga muža. Zato to je jedna stvar koja treba raditi zajedno. I zapravo novi par, nova obitelj zapravo mora biti ta koja će staviti granice i postaviti stvari. Naravno, tu postoje mnogi praktični problemi i postoje mnogi izazovi konkretni, ali svakako smatram da bi roditelji znali da dijete svoje su pustili da ide novim putem i da ono nikada nije pripadalo njima, a sada još manje pripada njima i nemaju pravo, nisu imali pravo ni prije utjecati na neki način na njegov život, a sada još i manje mogu, jeli. A s druge strane, žena koja je udala se za svoga muža, na neki način zna da tu počne jedna nova priča koja nije počela s njom, nego je počela puno ranije i na neki način moraš uklopiti se u tu priču, odnosno moraš upoznati tu priču, moraš ljubiti tu priču, makar neke stvari ti se neće svidjeti ili nije to tvoj put. Jeli? Ja mislim, ja sam vidio lijepih primjera baš gdje zaista sa puno poštovanja, sa puno ljubavi, sa puno vjere, to ide jako dobro. Kada neke od ovih elemenata manje naglasimo, a dopustimo neke druge elemente koji su apsolutno ljudski, onda stvaramo puno patnje, izazivamo puno patnje, a to sigurno Božja volja nije.
Koliko je današnji trend da mladi sa roditeljima ostaju živjeti dugo do 30. možda čak i 40. otežavajući za ovaj rez koji se mora dogoditi, te pupčane vrpce? Je li nekad možda bilo lakše? Mladi su sa 18 odlazili u podstanarstvo ili negdje drugdje graditi svoj dom, pa se ta patološka navezanost nije nastavila i lakše se nekako gradilo vlastite nove odnose. To je pitanje i samoga društva, ne samo mentaliteta, recimo mi Dalmatinci, tu smo puno skloniji ostati kod svojih, jer nam je dobro. To je znači možda jedna uvjetovanost jednog ambijenta, jedne kulture, ali moram reći da samo društvo ne radi ništa po tom pitanju da pomogne mladima da zasnu svoju obitelj. Ti kada se odlučiš, prije svega moraš vidjeti hoćeš li doći do mogućnosti nekog kredita ili neke potpore i bit ćeš do kraja života na kreditu i morat ćeš do kraja života moliti Boga da budeš zdrav i da imaš posao kako bi to mogao vratiti to što si uzeo. Tako da očeći, na ovim obiteljima je jako teško zato što nije lako naći nekretninu, nije lako pokrenuti to i zbog toga tu postoji puno razloga da se više ostaje, da se možda počne živjeti zajedno, ali da se ne ulazi u brak i tako dalje, tako dalje. Znači tu društvo nije se odredilo jasno prema novoj obitelji, prema demografiji i tako dalje. Naši političari vole to pred izbore govoriti, ali lažu. Lažu, otvoreno lažu, bilo oni ove strane ili one strane, oni lažu, znaju da lažu i opet lažu. Jer naše društvo zapravo ne cijeni obitelj, ne cijeni čovjeka, ne daje mladima perspektivu kako treba. Mladima je teško. Tu mladima je jako teško jer oni osjećaju tu veliki pritisak odgovornosti i zato napase nekad idemo lakšim putem. Lakše mi je biti živjeti kod svojih, pa možda kad kuće gore ili kad kuće dolje ili u neku sobu, ovo ono, i onda tu nastaju neke poteškoće. Nije rečeno da tako mora biti poteškoće, da to je put koji ajme meni i to je sad katastrofa, ali prečesto društvo bi moglo biti tu odlučnije. Mislim, država ima instrumente da mladim obiteljima, da ih stimulira da osnuju svoju obitelj, da imaju svoj stan, da ih stimulira. Znači, država to može raditi. Samo naši političari to rade samo prigodno u nekim trenucima, ali ne iskreno. Mislim, pratimo malo ovo što se događa zadnjih godina. Svjesni su svi koliko je natalitet problem u Hrvatskoj, što su oni riješili. Pa imamo evo primjer Zagreba koji sada ideološki je ukinuo mjeru odgajatelj, roditelj, odgajatelj. Koji ne znam koliko, oko 5-6 tisuća korisnika te mjere, radi se od tisućama djece koji će sada ostati bez vrtića. Znači, ono što je jako zanimljivo, znači prisiljavaju obitelji da ne primaju više tu potporu i da se moraju zapošljavati majke opeta. Međutim, u Zagrebu nema dovoljno vrtića za svu tu djecu. Znači, tu je čisto licemjere koje država gleda, prati i ništa ne reagira. Tako da ćeći, nažalost, mi još uvijek tu se ideološki postavljamo umjesto da pomažemo ljudima najbolje što možemo pomoći bilo kome ili na bilo koji način. No, to nije isprika da mi ne radimo na vlastitim odnosima u obitelji, da si ne pomažemo. Evo, vi ste rekli da poznajete dobre primjere. Zaista i među vama, dragi naši gledatelji i gledateljice, znamo da postoje prekrasne obitelji iz kojih se može učiti kako stvarati odnose, gdje snaha i svekrva savršeno dobro funkcioniraju za dobro cijelog niza generacija. Isto tako i punac i zet i punica i zet, i to su odnosi koji nisu zanemarivi. Ali Don Mihovile, govorili ste, evo recimo, uzeli ste primjer Dalmatinaca. Zašto je nekako u praksi osjetljiviji odnos snaha svekrva negoli punica zet? Zašto nekako punice sa zetovima lakše i bez straha i tereta komuniciraju negoli svekrve sa svojim snahom? To je pitanje psihologije. Pitanje psihologije koje to nije, ljudi smo drugačiji, muškarac i žena su drugačiji i tu nemaju poteškoća. Mislim, zaista postoje primjeri gdje zet je postaje kao još jedan sin u toj obitelji, a čak i više od nečega. To je pitanje psihologije, znači to je više uobičajeno. Međutim, ponavljam, ja ne bih želio pustiti poruku da smo time uvjetovani, da je to tako da ne možemo ništa to učiniti. Onda u tom slučaju, mislim, tu gospodin nema na što reći. To je tako, ja sam takav, jer to je često ta izlika da se ne mijenjam i da ne radim na sebi. Znači, ni moja kultura, ni moj narav, ni moja slabost nije to što mora uvjetovati moj slobodni rast. Moguće odrasti, moguće napraviti korake, moguće se popraviti s Božjom pomoći i Božjom milosti. Jer, znači, to nije samo ni stvar mojih mišića, nego na neki način dopustiti Bogu. Da, sad, ako sam ja svjestan toga, ako ja želim na tom uraditi,
ako ja ne gledam drugog kao neprijatelja ili kao prepreku, to je sad to. Jeli. Sad treba paziti malo, mi smo tu malo, papa govori malo o jeziku. Mi znamo zaista nekad se toliko povrijediti jezikom da nekad stvarno teško vratiti se nazad, jer kad neke riječi se kažu, to su poput strijela koje su izašle, koje su povrijedile nekoga i ti ne možeš više povući. Znači, riječ koju si izgovorio ne možeš povući. Zato ću reći, budemo pažljivi što mislimo, budemo pažljivi što govorimo i budemo pažljivi da ako smo nešto rekli krivo, da se vratimo na to i da se ispričamo i da radimo tomu da više ne kažemo neke stvari. Veliki savjet je taj da kad si ljut, nemoj govoriti, šuti. Jeli? Zato što na neki način kad si ljut, kad si nisi svoj, reći ćeš stvari koje ne misliš ili stvari koje te jako bole, to ćeš napraviti bilo kome, pogotovo svome najbližemu. Jeli? Tako da ću reći, često našim obiteljima zaista ima jako puno nepravde, jako puno loše komunikacije, jako puno nezdravih odnosa, a onda mi to često znamo blagosloviti sa Božjim stvarima, a tu Boga nema. Znači, tu Boga nema. To je ja bih rekao, čisto poganstvo u jednom trenutku, kad ja dopustim svom instinktu ili svojim potrebama da me one vode. Neće tu nijedan svećenik to riješiti i neće to nikada Bog blagosloviti na takav način, jer Bog traži zapravo da se otvorimo drugome, da prihvatimo drugoga, da ljubimo drugoga, najbolje što možemo sve od sebe da damo, a ne da mi popravljamo ili guramo svoje politike u jednoj obitelji. Jeli. Tu nastaju veliki sukobi, postoje sukobi. Mislim da zadaća je vjernika da bude svjestan i da počne od sebe. Vratimo se još ovim naglascima. Papa je upozorio u katehezi koliko nam predrasude mogu stvoriti problem. Također je pozvao na savez između naraštaja, a psihološki je jako dobro ušao i u profil jedne svekrve koja je udovica. Snaha je uz nju koja je ostala udovica, ima pravo otići. Sa kojim se strahovima ta žena muči? Da će možda ostati sama? I onda kada prihvati i da joj Rut bude pomoć, otvara se zapravo jednom novom iznenađenju, ulasku u jednu novu obitelj vlastite snahe koja ju je zapravo iznenadila vjernošću i događa se jedna lijepa priča. Pa to je kad dopustimo ljubavi da nas vodi, da ljubav bude ono što treba biti. Jeli? A kad to zaboravimo i zapustimo, onda toga nema. Možda baš ovo što papa insistira da čuvamo taj odnos među naraštajima, jer na neki način danas snapašu da živimo u nekoj vječnoj mladosti, zaboravljamo zapravo da smo ostarili, da smo stariji i da koja je naša uloga, da naša uloga više nije ona koja je bila prije 10 ili 15 ili 20 godina. I na neki način naše snage nas upozoravaju na to, naš izgled nas upozoravaju na to, naše sposobnosti, jer zato ću reći, bitno je, neka stariji budu stariji, neka mlađi budu mlađi, neka djeca budu djeca. To je ono što je perspektiva koju nam je Bog namijenio. Mislim, ja gledam samoga sebe, mislim, nisam onaj kad sam prije 10 godina i očeći osjećam tu stvar i moram prihvatiti to. Ma koliko god možda u glavi rekao, ne, nije to tako. Bio sam ovaj vikend na jednom otoku i igrao sam se s djecom, ali ja osjećam da mi je sve teže i teže, jeli? Ali znači srce može reći ajde idemo, ali moram prihvatiti svoje ograničenja. Ako neće prihvatiti, to će biti uzrok boli, ljutnje, frustracije, nesreće i tako dalje. Tako da znači mora se naučiti i znati kako ostariti i znati preuzeti neku novu ulogu. Ovdje sad jedna dinamika jako specifična, jer radi se o udovicama, tako da na neki način više, a mora reći sinova više nema i tu se više ne može po tom pitanju napraviti ništa. Tu djece nema, znači ona nema tu utjehe na neki način, jer opet jedna svekrva kad postane baka, ona na neki način i tu neku svoju utjehu dobije i shvaća tu bolje svoju ulogu. Toga nema ovdje. Ovdje je baš izloženo sve. Znači ti imaš strankinju, udovicu svoga sina. Šta te veže više? Ništa nego ljubav i vjera. Ništa nego ljubav i vjera. Jeli? Ali to je tako ekstreman primjer zapravo koji nam pokazuje zapravo u običajnim stvarima gdje ima i djece i muževa, nismo udovice i tako dalje. Jeli? Zapravo da ljubav i vjera mora biti temelj svega. I zapravo tu je jedan poteškoća koju mi katolici imamo, da mi često našu vjeru rješavamo teoretski, obredno, idejno i ostanemo na tom gornjem katu. Vjera dok ne siđe na donji kat, a ona silazi na donji kat kroz mnogo
patnje, kroz mnogo pitanja, kroz mnogo nesigurnosti, kroz mnoštvo mnogih izazova, silazi na donji kat. Gdje postane ona primjena. Pa naš Bog je Bog utjelovljeni Bog, on nije ostao na katu gornjemu, on je sišao dolje. Tako i moja vjera mora sa gornjeg kata sići na donji kat. Tek onda će postati nešto. U tom donjem katu mi možemo pogriješiti, možemo učiniti krive odluke. Ali to je naš prostor i tu mi imamo asistenciju Duha Svetoga. Znači, mi imamo Duha Svetoga, svako od nas ima Duha Svetoga. Ne samo onaj koji je pomazan ili neki što je posebno, jer svakomu Bog govori. Sad pitanje je koliko se mi njemu otvaramo u tim malim situacijama. Ovdje valja primijetiti da je knjiga zapravo nastala, kako rekao smo, u jednom nizu povijesnih knjiga Starog Zavjeta. Međutim, ne možemo povijesno locirati sve detalje koji su vezani bilo uz Noemi ili uz Rut. Ali vrijeme i kontekst u kojem je ova biblijska priča zapisana pripada jednom rastu izraelskog naroda. Naime, do Noemi, odnosno Rut, imamo u povijesti spasenja snagu Izraela, koji je odabrani narod, Bog će po njemu učiniti velika djela. Međutim, sada se kroz Rut, koja je Moabkinja, Bog zapravo otvara i drugima. Nije Bog ekskluzivno pravo niti nas kršćana, niti prije Židova, nego Bog dolazi svima onima koji su milosti otvoreni. To je nekako i Rut pokazala i zato je i ona i Noemi i cijela ova obitelj dobila ovoliko prostora. Koliko mi smo nekako skloni isključivati druge, Rut je pak u obitelji svoga muža prepoznala vjernost, pa kad je Bog toliko vjeran i pun milosrđa, i ona će slijediti tu vjeru. Koliko je to važno za opstanak naših naraštaja? Mislim, prije svega vidjeti koliko Biblija je bogata. Zamislimo same Židove koji to sveto pismo čitaju i dan danas i koliko zapravo to sveto pismo provocira same Židove u smislu kad se zatvore, kad nisu uključivi, otvoreni drugim narodima. Znači, na neki način, Bog zaista tu na jedan fantastičan način je pisao nama i govori nama. Tako i danas u tim odnosima među naraštajima, na neki način, Biblija se pokazuje opet jedno mjesto gdje Gospodin uči čovjeka, odgaja čovjeka u onim najobičnijim stvarima, u onim znači, ne samo u nekim izvanrednim situacijama, preteškim, nego jednostavno u onim malim izazovima koji postoje. I meni je drago što na neki način Papa kroz temu starosti zapravo tu provlači mnoge druge teme koje izlaze vani i od kojih zapravo od kojih se od nas traži da na neki način dopustimo Bogu da uđe u sve pore našega bića i naših odnosa. I dopustimo Bogu da na neki način za svaku stvar ima nešto za nama reći. Da to ne ostaje samo u našim navikama, našim idejama, jer često one su zapravo zapreka Bogu da djeluje među nama. Do Mihovile, koliko u praksi, u pripremi, u pastoralu, katehezama s mladima govorimo ovako otvoreno o odnosima u obitelji? Obično se zaručnički tečaj odradi vrlo kratko, tu u nekoliko dana, nekoliko sati ne mogu se ovako proći psihološki profili odnosa koji se stvaraju u obitelji. Koliko smo mi spremni za ovo? Pa više manje nismo, niti oni koji dolaze na to, niti oni koji pripremaju to. S druge strane, život je zaista toliko širok. Da je to teško. Priprema za brak se vrši već na katehiza prvu pričest. To se vrši već na katehiza krizmu. To se vrši zapravo već jako, jako široko i daleko. Nažalost, tu mi kao crkva nemamo baš puno instrumenta, odnosno možda neke skupine kao što su molitvene zajednice ili neke posebne skupine imaju mogućnost malo više. A često dođe trenutak krize ili trenutak neke potrebe ili neke nevolje, pa onda to postoje opet mjesto gdje možeš učiti nešto što si promašio, što si zaboravio, što nisi učinio. Zato će postoji jako puno prigoda za to, a mi nismo nikad dovoljno spremni, nikad dovoljno pripremljeni, nikad nismo dali dovoljno. To je možda i dinamika uobičajena nas ljudi, ali i jedan veliki poticaj za crkvu da se brine o tomu, jer nije dovoljno samo glumiti vatrogasca, jer dogodi se često kad u obiteljima nešto zakripi i kad dođemo do točke da smo pred kraj, onda tražimo pomoć. Tu je onda jako teško bilo što reći, bilo što učiniti, zato što ne možeš vratiti riječi unazad, ne možeš vratiti vrijeme unazad, jer na neki način tu se pokazuje jako puno grešaka. Ali opet, gdje je ljubav i vjera, mogućnost postoji, tisuću mogućnosti postoji. A gdje sam ja zatvoren u svoje rane ili svoje očekivanja ili svoje povrijeđenosti,
onda tu postaje teško jer se vrtimo oko toga. Dalje od toga ne možemo ići. Jel? Vi svećenici sve više i više trebate biti dobri psiholozi i psihoterapeuti da uđete u te odnose, jer i naše ispovjedi danas ne mogu biti samo nabrajanje učinio sam to i to, odnosno propustio učiniti to i to, nego ta djela su zapravo odraz i tih povrijeđenosti i predrasuda koji jako utiču na naše odnose. Pa čovjek živi kao da će živjeti vječno, čovjek živi kao da je turist u vlastitom životu. To znači da može ići svugdje gledati svašta, raditi svašta, misliti svašta, jesti svašta i da mu ništa neće biti. Jel, nije istina. Nije istina. Jel? Tako da hoću reći, prije ili poslije svatko dođe do toga da shvati da možda se nije hranio dobro, da možda nije živio dobro i to uvijek negdje ostavlja traga. Mislim, svako treba počiniti ono što može. Ja kao salezijanac jako puno vjerujem u preventivno. Znači, reći ljudima da se neke stvari mogu spriječiti, trebaju se spriječiti, da treba dobro živjeti, da treba dobro činiti, da treba se boriti protiv onoga što nije dobro u sebi, oko sebe i šire, jer to je preduvjet. Teško je kad dođe neko dijete koje je duboko povrijeđeno u svojoj obitelji ili koje je čovjek koji je godinama živio neredno ili obitelj koja se toliko izranjavala. Teško je to spojiti zajedno i to možda često bez stručne pomoći i bez Božje pomoći. To je gotovo nemoguća misija, ali opet Bogu je sve moguće. Tako da mi vjernici ne bismo smjeli vjerovati iskustvu i spoznaji, ne samo tomu, jeli? A s druge strane učiniti svako svoje što može učiniti. Mislim da preventivno trebamo učiniti puno više, a to znači da na neki način čuvamo dobre odnose i dobre iskustva. I ova tema današnja, starost je jedna od tih stvari. Zaista, stariji trebaju biti svjesni koje uloge imaju. Imaju ogromnu ulogu. Uloga bake nije samo da kupuje darove za svoju djecu i nije da pričuva kad roditelji baš ne mogu ništa, pa će onda baka pričuvati. U tom slučaju samo. Jeli? A s druge strane, baka nije mama i treba se tako ponašati kao da nije mama. Mama je mama. Jeli? Zato će tu generacije naraštaj moraju se dogovoriti i naći nekog načina. Naravno da će stariji biti puno šire ruke, jer to nisu radili kako trebali raditi ili mogli raditi, pa sad jesu. Jeli? A naravno da će mladi biti više odgovorni, jer to su ipak njihova djeca i oni su prvi odgovorni za to. Jeli? E sad se u tu naći jednu ravnotežu, to mora svaka obitelj naći za sebe. To ne možeš stvoriti na teoretski. Ali dobro ste rekli u onom jednom trenutku da je važan muž, odnosno sin, u ovom odnosu snaha svekrva. U ovom tekstu iz knjige o Ruti to nemamo jer su i svekar i sin zapravo pokojni, ali ovdje u našoj praksi koliko je muška figura važna, bez obzira što u ovoj knjizi o tome nema govora, tu je zapravo ono gdje se lome koplja. Pa to je temeljno i do duše, opet govorimo sad o nekoj krizi muškosti, znači to je temeljno, to je temeljni dio. Naravno, postoje obitelji kao što je ova koja toga nema i to neće moći, iako će u jednom trenutku doći bos u taj odnos. I opet, i to će biti jedna vrsta novoga odnosa. Jeli? Ali to je temeljno. Znači, žene su potrebne muškarca, jedna je druga. I jedno i drugi treba muškarac koji će dati tu ravnotežu i pomirit će neke tenzije koje su prirodne. One se događaju prirodno. Jeli? Tako da, očeći, to je nužno. Naravno, događa se i situacije gdje muškarca nema ili ga neće nikada biti. Tu opet Bog radi čudesno i mislim da ako smo dovoljno otvoreni, da će Bog Gospodin naći načina kako će to napraviti. Opet, ne mora značiti da netko ako odrastao bez oca, da on će biti katastrofa. Mislim, na kraju krajeva, mi imamo salezijanci Don Boska koji nije oca imao i postaje otac tolika djece. Tako da znači, to je ono što Bog čini. Znači, njegova čežnja, želja za ocem, od njega je stvorila oca i tekakvog oca. Kada bismo ljudski gledali, on nije imao oca, ma što će on razumjeti tako, djecu? Kako? Tako recimo kažu nama svećenicima. Tako kažu, ma šta vi znate? Jel, šta vi znate, vi nemate djecu. Jel? Prvo ja odgovorim ko ti je rekao da ja nemam djecu, imam ih na tisuće, okay, jer sam non stop s njima i na neki način, jeli, ali mi svećenici smo očevi i tekako smo očevi. Jeli, i to očinstvo samo radimo na jedan drugačiji način. Znači, to je ne na onaj fizički način, ne na biti otac jednog ili dvoje, troje djeteta, nego na neki način biti jedno očinstvo koje je duhovnog karaktera. Jeli. Kad kažete nemate djecu, ali nemate niti punicu, pa onda ove odnose ne možete možda razumjeti. Evo, kako vi svećenici razumijete odnos snaha svekrva, odnosno punica zete? Pa, mislim, mi svećenici prije svega potrebni smo slušati.
I kad slušaš, svašta čuješ. I kad svašta čuješ, onda pokušaš to posložiti. Tako da, zaista iz tog slušanja, zaista učiš puno stvari. Bogu zahvaljuješ, Boga zazivaš, zato što dinamike su zaista svakakve i mislim da tko zna slušati ljude ili tko nauči slušati ljude, možda se ne zna pa se nauči, može jako puno toga naučiti. Koliko nam, recimo, u pastoralu obitelji mogu biti pomoć? Evo, recimo, ima župa gdje imamo po 10 obitelji, pratitelja onih obitelji koje su u problemu. Koliko su ta iskustva važna da se o tome razgovara, da ne ostanemo zatvoreni u svoja 4 zida, ono što ste rekli, tu se ništa ne može, ja sam takav i to je to. Pa mislim da to je jedno ogromno područje, pogotovo evangelizacija. Znači, mlade obitelji, ne samo mlade obitelji koje su svjesne svoga poslanja i dara koje su primili, koji su svjesni svoje zadaće kao kršćani, mislim da to mogu puno pomoći. I u odgoju druge djece i u pomoći obiteljima da nađe neki svoju ravnotežu. Mislim, to se događa spontano. Samo mi često nismo svjesni. Jeli, kad živiš u jednoj zgradi pa imaš ženu iznad tebe koja ima problem u braku jer čuješ, jer se sve čuje, nekad će pozdraviti na dvorištu, na hodniku, pa ćeš je pozvati na kavu, pa ćete razgovarati, pa će se ona tebi otvoriti, pa će ti početi govoriti o svim svojim problemima. E sad, kako ćeš ti savjetovati? Koje ćeš ti savjeti davati? U kom pravcu ćeš ti voditi taj razgovor? Gdje to vodi? Hoće to biti trash party, znači gdje ćemo mi ogovarati jedni druge i tako se hraniti, ili ću voditi prema Bogu. Tu je ogroman prostor. Ja poznajem zaista puno obitelji, i što je prekrasna stvar, koje su se stavili na raspolaganje drugim obiteljima. I to je blagoslov za jednu župu. Mislim, ja bih tu poticao svećenike da baš prepoznaje takve obitelji, da paze na takve obitelji, da budu i oni na raspolaganju kad bude trebalo ući u priču kao duhovnik. Ali zapravo da možda tu te kršćanske obitelji su zaista puno bolja i kvalitetnija pomoć nego svećenikova. Jer svećenik će često tu upasti kao duhovnik i on to može iz te perspektive, pogotovo rekao bih osobne, jer njemu fali onaj dio praktičnog života sa drugom osobom, odnosno u braku, a tu obitelji imaju i tu obitelji mogu pomoći. Jeli? Tako da, ali opet je tu bitno da je motivacija ljubav i vjera, a ne samo neko pametovanje ili mi radimo tako. Jer sad on je odrastao u tom kraju su uvijek radili tako. Jer što mi radimo? Mi često ponavljamo ono što smo mi naučili. Znači, na neki način vučemo iz korijena kojeg smo dobili i ponavljamo, samo radimo neku nadogradnju stvari. Jeli? A ako se mi usredotočimo na Sveto pismo, odnosno ono što Bog govori nama, i onda to je jedna druga dimenzija. To više nije naravna dimenzija, to je nadnaravna dimenzija. Ovo me valja ovim prijedlozima zapravo promišljati o ovoj godini obitelji. Evo, 20., 21., 22. to su dani kada će se naše obitelji susretati u Ludbregu u svibnju. A onda nas čeka kasnije u Rimu u 6. mjesecu jedan svjetski susret i puno zapravo poticaja koji proizlaze i od Svete stolice, ali i od ranije napisanih dokumenata. Samo ih u stvari treba integrirati nekako u svakodnevnicu. Malo je problem to što crkva, pogotovo naša, stane na dokumentima ili stane na manifestacijama. Jer napisali smo dokument pa šaljemo okružnice naokolo ili imamo manifestaciju, sad ćemo napraviti u Ludbregu nešto, doći će 0,2% obitelji. Ok, koje su obitelji koje su vrte oko crkve non stop i koje su uvijek tu? Jeli, mi ćemo napraviti lijepu paradu i onda ćemo rekli da smo nešto napravili za obitelji. Jeli. Nije to to. Znači, očiči, tu smo jako daleko od onog što bi trebali činiti i ovakvi događaji su bitni da nas ohrabre da to nastavimo činiti tamo gdje idemo. Jeli? Tako da ne možemo ostati samo na tomu. Postoje obiteljska savjetovališta, postoje osobe zaista u biskupijama i na terenu koji se trude, koji su često nepovezana ili nemaju dovoljnu potporu čak. Mislim da bi trebali svi postati svjesni zadaće koje imamo i odgovornosti koje imamo jedni prema drugima. U ovome trenutku evo Papa je još pozdravio poljske hodočasnike i vjernike i spomenuo se na današnji dan kanonizacije Ivana Pavla II. Bilo je to prije 8 godina. On je toliko radio s obiteljima i to je Papa, možemo ga nazvati papom obitelji, koji nije želio da ostanemo na dokumentima, nego stvarno da uđemo u obiteljsku stvarnost. I toliko je čeznuo da shvatimo ljepotu obitelji, a sam je zapravo vrlo rano ostao bez vlastite obitelji. Koliko taj gubitak zapravo rodi nečim duhovno korisnim za druge? Pa baš to. Mislim da takve osobe poput Ivana Pavla II. Znaju jako dobro što znači gubiti oca, majku, odrasti sam. I zapravo to stvara jednu čežnju, želju. To je ono što
ovo su primjeri, recimo, primjer sam spominjao Don Bosco, evo sada imam Pavla II, to su primjeri gdje taj nedostatak nije postao rana i nije postao trauma, nego je postao zapravo jedan dar. Jeli? I to je zapravo jedna poruka svima nama da to sa svima nama može, treba dogoditi. Kratko ćemo sada ponovno zastati na Trgu Svetog Petra. Oni vašoj svetosti iznad svega potvrđuju svoju ljubav i sinovsku odanost, te obećavaju i dalje pratiti molitvama Petrovoga nasljednika u vršenju vaše sveopće apostolske službe. Današnji susret zaključit ćemo pjevajući Oče naš na latinskom jeziku. Potom će Sveti Otac nazočnima udijeliti apostolski blagoslov, kojega rado proširuje i na vaše obitelji, a osobito na djecu, na stare, na bolesne, te na one koji trpe. Time će ujedno blagosloviti krunice i druge nabožne predmete koje ste donijeli na blagoslov. Slijedi pozdrav Svetoga Oca na talijanskom jeziku i odmah zatim prijevod na hrvatskome. Saluto con gioia i pellegrini croati, in particolare la delegazione del Ministero della Difesa della Repubblica di Croazia, insieme al signor ministro e agli altri ufficiali dello Stato Maggiore dell'Accademia Militare, come pure gli ufficiali dell'Ordinariato Militare accompagnato dal loro Vescovo. Cari amici, l'incontro quotidiano e il cammino con il Signore risorto faccia ardere i vostri cuori affinché con l'entusiasmo possiate testimoniare la fede e proclamare le grandi opere di Dio come veri operatori della pace nella società e nel mondo. Siano lodati Gesù e Maria. Radosno pozdravljam hrvatske hodočasnike, a posebno delegaciju Ministarstva obrane Republike Hrvatske, zajedno s gospodinom ministrom i ostalim dužnosnicima oružanih snaga i vojnoga učilišta, kao i djelatnike vojnoga ordinarijata zajedno s njihovim biskupom. Dragi prijatelji, svakodnevni susret i hod s uskrslim gospodinom neka vam ražari srca, kako biste oduševljeno svjedočili svoju vjeru i navještali silna Božja djela kao istinski mirotvorci u društvu i u svijetu. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek, evo, možemo odgovoriti. Don Mario Popović, on je svećenik koji je službenik u državnom tajništvu Svete Stolice. Inače, svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije i evo, naš domaćin na Trgu Svetog Petra na hrvatskom jeziku. Lijepo je to čuti i lijepo je znati da su danas u ovoj općoj audijenciji prisutni naši hodočasnici, osobito naši vojnici i oružane snage koji se pripremaju za u svibnju odlazak na međunarodno vojno hodočašće u Lourdes i njima je itekako važna i Božja prisutnost i Božji blagoslov. Kao što rekoh, lijepo je čuti hrvatski jezik, ali ovdje smo svi ujedinjeni iz cijelog svijeta i sve obitelji mogu razumjeti ove obiteljske teme o kojima Papa govori i svima ne zajednički problem i starosti, i mladosti, i izazova. A Bog se rodio u obitelji. Baš da bi nam bilo lakše. Don Mihovi. A zato nećemo govoriti o obitelji kao problemu, nego o daru i milosti. Evo sad ćemo moliti Oče naš, gdje svoga Boga nazivamo Otcem. Tako da, očeći Bogu je to u odnosi, veze, zajedništvo, obitelj. To je Bog. Zanimljivo je, evo, neki će primijetiti da u svetoj obitelji nije bilo punca punice, odnosno svekra i svekrve, nego je samo bio odnos Marije, Josipa i Isusa najvažniji. Pa dobro, to je ono gdje mi u svetoj obitelji možemo uzeti kao primjer i kao neprimjer, jer na neki način to je sve nešto specijalno i drugačije, jer očeći tu sam Bog se umiješao u tu priču i očeći zato svetost i Marije i Josipa i Isusa su na poseban način istaknuti. Oni su nama poticaj, a s druge strane znamo da to je jedna skroz posebna priča koju, kao što ja bih rekao da svaka obitelj je posebna priča. Znači, očeći nema jedna obitelj koja je ista drugoj i ne možeš uzeti neki model koji ćeš ti reći po tom modelu trebamo biti svi drugi. Ne postoji to. Dobro ste rekli, svi ovi dokumenti i manifestacije gdje govorimo i slavimo obitelji, pokazujemo to zajedništvo, samo su jedan mali isječak onoga što bi trebao biti hod crkve. Ali daj Bože da, kako biste rekli,
odavde siđe ovdje da naše obitelji gore tim Božjim srcem i Božjim naumom koji je nekako... To je ono što Duh Sveti čini, mislim, bili mi svjesni ili nesvjesni, surađivali, ne surađivali, spavali ili djelovali, Bog to čini. Je li samo bitno je kad Gospodin dođe do tvoga srca i kaže da učini nešto, da kažeš evo me, da se digneš, da ustaneš, da kažeš amen. Inače će ostati to samo želja, ideja, potreba, ali neće preći u neku praksu. Zato će Bog je uvijek inspirirao mnoštvo svetih, ne samo oni koji su kanonizirani, nego svaki kršćan je svetac, pozvan je na to i živi to već na neki način, ako ništa više po Božoj svetosti. Po toga, ako imam dar, ako imam prigodu, ako imam mogućnost, na mene to činim. Sada ćemo zaokružiti ovu katehezu i ovaj naš susret i razmatranja zajedničkom molitvom Oče naš. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje, blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je našu imenu Gospodnjem. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovljeno svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Htio bih reći nešto vama. Oprostite mi. Vi saluterò seduto. Pozdravit ću vas sjedeći. Ovo koljeno ne je još zalječilo se. I ne mogu stajati na nogama puno vremena. Oprostite mi. Hvala vam. Dragi Papa Franjo, i ovom gestom pokazao je koliko je običan čovjek. Evo, mi smo na početku emisije rekli, a moram priznati da smo istrepili, poštovani gledatelji, kako će to danas biti, jer jučer poslije podne stigla je obavijest da je Papa otkazao sve aktivnosti, sve susrete, pa čak i vijeće kardinala. I ako je takav sastanak otkazao, što li će biti s današnjom katehezom? Međutim, Papa je došao, istina, dovezli su ga na automobilu kao inače, a sada će ove susrete nastaviti sjedečki. Donihovile, veliki ljudi su sposobni ovako se ispričati. Ovu gestu stvarno nitko nije očekivao. Pa ne, ali mislim, Papa Franjo je Papa Franjo. Mislim da od njega smo svašta već doživjeli i možda ćemo još što god. Koliko god na neki način su dosta upirali u prstom u ovoga papu. On je evo toliko ljudski. Pa čak mi je nedavno čak i rekao, okarakterizirao sebe kao čovjeka koji zna planuti, reći stvari na brzinu, da je tvrdoglav i tako dalje. Mislim, on nema problema priznati svoje mane. Naravno, to nije dovoljno. Treba čovjek nastaviti raditi na sebi. To je ona ljudskost koju možda mi nismo naučili gledati kod papa, iako ona uvijek izlazila vani. Jeli? Tako da hoću reći, lijepo je da i onaj koji je tako pod navicima na vrhu pokazuje tu ljudskost, poniznost, jednostavnost. Oprostite, evo naš vojni biskup, monsignor Jure Bogdan, da. Trenutno kod pape. On je zajedno sa hodočasnicima oružanih snaga i netko tko jako dobro poznaje Vatikan kao dugogodišnji rektor Papinskog zavoda Svetog Jeronima, monsignor Bogdan je uistinu upoznat sa nizom događanja u samom srcu Katoličke crkve, a i evo ima poznanstvo i sa Papom Franjom i prije toga sa Papom Benediktom XVI i Ivanom Pavlom II. Drago nam je što su vojne snage tu. Kaže Papa, boli ga koljeno, ali ako gledamo sada ove susrete koji se događaju, koliko je u njegovim očima i sjaja i živosti i koliko svakome nešto osobno želi reći. To je ta posebnost. On nije ničija kopija, on je vlastiti original i cijeli svoj život unio je u svoj pontifikat.
A mislim, evo, mi imamo tu neku napast da ponekad osobe tako važne i bitne uzdižemo, a onda ih jako, jako spuštamo. A on nam pokazuje običnost te osobe koja ima u sebi te sve darove i milosti i koje svojim sposobnostima služi najbolje što može, zajedno sa svojim slabostima, što je toliko očito. Evo, hvala evo što smo imali prilike pratiti baš ovaj susret redatelju što je pokazao i našeg vojnog biskupa monsinjora Bogdana. Od zanimljivosti iz Vatikana još ćemo spomenuti nešto što su obznanili hrvatski biskupi jučer na početku svoga proljetnog zasjedanja, a to je da će od 10. do 12. svibnja u Hrvatskoj boraviti državni tajnik Svete Stolice, kardinal Pietro Parolin. Tom će prigodom biti proslavljen i papin dan u nuncijaturi, bit će slavljena i misa na Zagrebačkom Kaptolu, a dolazak zapravo prvog papinog suradnika, recimo to tako, prvog čovjeka ispod pape, kako se to jednostavno kaže, ima dva povoda. Prvi je povod, 30. godišnjica međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Bila je u siječnju, međutim u ovome trenutku kardinal Parolin prihvatio je dolazak u Hrvatsku. A drugi povod je 25 godina od ratifikacije triju ugovora između Svete Stolice i vlade Republike Hrvatske. Tako da bit će lijepo pratiti i poruke kardinala Parolina, koji je bio u Hrvatskoj, ako se sjećate, ono prije godinu i po dana u Splitu kada smo slavili i jubilej Svetog Jeronima, ali i biskupsko ređenje monsinjora Jozića. Kad nam dolazi ovako predstavnik Vatikana, možemo samo Bogu zahvaliti jer Sveta Stolica ne odustaje od Hrvatske bez obzira što možda papa fizički sada ne dolazi do Mihovile. Pa dobro, to su veze koje ne mogu nestati i ne mogu izbijeliti. Mi smo uvijek bili povezani, nastavljamo biti povezani sa Svetom Stolicom i ne smijemo se dopustiti da zbog nekih situacija ovakvih i onakvih gledamo stvari negativno ili ne gledamo totalitet stvari. Ali tako da, hoću reći, ništa to nije čudno, je to uobičajeno, između ostalo to je odnos među državama, je li Hrvatska država drži do Vatikana, a Vatikan drži do Hrvatske crkve pogotovo. Vidjet ćemo kakve nas poruke čekaju tada u svibnju. Za danas s vama do Mihovile, hvala lijepa. Hvala i svako dobro. Poštovani gledatelji, evo ovime ćemo privesti kraju današnji susret u emisiji Papa s nama. Zahvaliti vam što ste nas pratili ove srijede. Vjerujem da nam je papina kateheza bila korisna, a da će Bog blagosloviti našu otvorenost njegove milosti i ljubav koju ugrađujemo u odnose u vlastitim obiteljima. Lijepo vas pozdravljam do idućega susreta. Doviđenja.